Ćao, dobrodošli na moj kanal. Evo, ponovo sam na jednom izletu. Danas smo u okolini Sanskog mosta, tačnije mjesto koje se zove Gornji Kamengrad. Cilj je obilazak prelijepog vodopada Blihe. Jedan prelijep vodopad. Vidjet ćete, sve ću vam to lijepo snimiti. Uživajte. Ako vam se ovo bude svidjelo, pritisnite palac gore i zapratite moj kanal, naravno. Ćao! Evo vidite kako su napravili ovaj prilazni put. Bravo, lijepo. Tako da prilaz je baš dobar. Evo ljudi. Prelijep vodopad, znači nekih je 40 metara visok. Znači vodopad Blihe. Ovo je riječica Bliha. Pogledajte kako je to u sklopu. Fantastično. Fantastično. Sad mene mami vamo dole u ovom jezercetu da se okupam. Iako je danas 4. oktobar, mislim da ću naći načina da malo uđem u vodu. Oktober 2020. Uživajte, pogledajte kako je.
Evo ovdje na rijeci Blihi ima i vodenica. Može se i prošetati. Sad idemo do jednog izvora. Da je lijepa riječica, ja pogledam. Baš je lijep izvor. I to dobro, pogledaj koliko dobro teče. Znači ovo je pitka voda. Sad će ja nasuti ovdje vode u flašu. A kupi? U Vodenici kod preljubaznog vlasnika Vodenice popili smo kafu, popili smo jako dobru krušku rakiju i otvirio nam je na fruli jedno kolce. Opa! Bravo! Eto, to bi bilo to za vodopad Blihe. Fantastičan je jedan vodopad. Stvarno treba doći vidjeti. Nije to toliko ni daleko. Jedna prirodna ljepota. Uspio sam se bio kupat, to mi je onako baš drago, s obzirom da je danas 4. oktobar, hladno je, znači temperatura je vani ovdje negdje možda nekih 17 stepeni. A temperatura vode je možda 12, 13, 14 maksimum. Hladno je, ali to mi je bio cilj. Ništa, hvala što gledate. Pritisnite palac gore, lajkujte, zapratite moj kanal. Ćao, do nekog narednog izleta.